Treći dan festivala knjige u Matici Hrvatskoj započeo je predstavljanjem knjige Bioraznolikost Koprivničko-križevačke županije, bogatstvo i ljepote prirode, koju je uredio profesor biologije Radovan Kranjčev, a napisali Daniel Balaškov, Dorijan Devičić, Zdravko Matotan i Damir Šešoko. Knjigu je objavio Ogranak Matice Hrvatske u Koprivnici. Predsjednik Ogranka, Dražen Ernečić, ispričao je nenazočnost profesora Kranjčeva koji je u dubokoj životnoj dobi, a koji je knjigu stvarao više od pola stoljeća. Dakle, ova je knjiga rezultat njegova terenskog rada, lijepo ste primijetili, ilustrirana je sa preko 700 fotografija u koje su nastajale na terenu u posljednjih 6 desetljeća na prostoru Koprivničko-križevačke županije, od crno-bijelih do fotografija naravno u koloru. I profesor Kranjčev je sa svojim suradnicima, koje ćemo ovdje naći zapisane njihova vrijedna imena, ukoričio ovu knjigu nakon što je 2022. godine u vrijeme korone primio od Koprivničko-križevačke županije nagradu za životno djelo. To nije samo njegova knjiga, to je zbornik radova sa njegovim prijateljima s kojima je bio na brojnim terenima kroz više desetljeća i zato ih je i uvrstio u suautorstvo. Nije jedini autor, nije htio nikakvu slavu i dakle ovi su vrijedni biolozi koji su zaposleni dakle i u našoj Podravki i u Hrvatskim šumama, svi bili na brojnim terenima i knjiga je naprosto rezultat evo takvog jednog druženja, timskog rada. Zbornik o Svetom Jeronimu pod naslovom Sanctus Hieronymus Stridone Parvanatus objavio je Ogranak Matice Hrvatske u Čakovcu u suradnji s Varaždinskom biskupijom, Centrom za istraživanje Međimurja i Centrom za proučavanje života i dijela Svetog Jeronima, Hieronymianum. Uredili su ga Zoran Turk, Kristijan Kuhar i Maja Žvorc. Posvećen je višestoljetnom štovanju Svetog Jeronima u međimurskom mjestu Štrigova, koje je po usmenoj predaji Svečevo rodno mjesto. Sveti Jeronim je naš. Dakle, pritom ne mislim... Pritom ne mislim na Međimurje i Štrigovo, već mislim naš hrvatski. Dakle, priča o Svetom Jeronimu Dalmatincu, priča o Svetom Jeronimu koji je rođen u Štrigovi je srednjovjekovna priča, nije antička priča. Ta je priča nastajala gotovo tisućljeće nakon njegove smrti. I zapravo ima u neku ruku i veze s integracijom hrvatskih zemalja, jer moja je teorija da su upravo Pavlini iz frankopanskih posjeda prepoznali sličnost imena Štrigove sa imenom antičkog Stridona, a nakon toga je Fridrik Celjski povukao svoje političke veze, dobio bulu od pape, hodočastelište, oprost grijeha i sve ostalo i ta je priča rođena. Kroz cijeli novi vijek je Štrigova nekako prepoznata kao rodno mjesto Svetog Jeronima na razini Europe. Dakle, kad vi pogledate novovjekovne karte, Štrigova je označena kao rodno mjesto Svetog Jeronima, gotovo na svakoj. Tako da ta tradicija postoji 550 godina. To ima jednu jako veliki turistički potencijal, da se razumijemo. Važno je zbog integracije hrvatskih zemalja, a nekako je najviše inicijativa nastala kroz određene pokušaje da se gotovo priča o Jeronimu pretvori u neki sukob lokalni između različitih mjesta u Hrvatskoj, što zbilja mislim da nema potrebe, jer nikad nećemo, osim ako ne iskopamo, evo, tu je sigurno Stridon, osim toga nećemo moći znati gdje je, a on je onako prevrijedan za cijelu hrvatsku povijest. Majo, vi kao povjesničarka umjetnosti, evo, kao i urednica ovog izdanja, zanimljivo mi je, pitala sam zašto je naziv knjige na latinskom, ali ima svoj razlog. Pronašla sam, to je zapravo citat koji je Ivan Krstitelj-Ranger, jedan od naših najistaknutijih i najvažnijih baroknih slikara koji su dakle djelovali na ovom području. On je oslikao crkvu Svetog Jeronima koja se nalazi u Štrigovi.
dakle, koja je nastala na mjestu gdje je, dakle, ta stara kapela koju je podigao Friedrich Cejski stajala. I on je, dakle, ispisao u jednom medaljonu koji se nalazi iznad glavnog oltara, dakle, ispisao je Sanctus Hieronymus Stridone Parva Natus, dakle, Sveti Jeronim koji je rođen u Stridonu. I eto, to nam je poslužilo kao naslov za naš zbornik. Jednostavno smo samo poslali pozive potencijalnim autorima da ako žele, dakle, sudjelovati u ovome zborniku, da nam pošalju svoje članke koji su, zapravo, mislim, krovna tema je ovako koliko to možda prozaično zvučalo, ali jednostavno je bio Sveti Jeronim. Dakle, bilo njegov život, bilo, recimo, upravo to njegovo čašćenje, dakle, bilo manifestiranje, dakle, tog čašćenja kroz likovne umjetnosti, dakle, na bilo koji način, nekako, ako je njihov rad, njihovo istraživanje bilo povezano, dakle, sa Svetim Jeronimom, poslali smo im, dakle, da obogate naš zbornik svojim radovima. Hrvatska sveučilišna naklada predstavila je knjigu Dine Milinovića, prvi prikazi Kristova rođenja u umjetnosti na primjeru rimskih sarkofaga 4. stoljeća, o kojoj su govorili akademik Igor Fisković, nakladnica Anita Šikić i sam autor. Knjiga kroz priču o Kristovu rođenju u umjetnosti usmjerava čitatelja prema širim umjetničkim i društvenim procesima koji su doveli do postupne preobrazbe antičkog svijeta u kršćansku antiku. Nigdje tu preobrazbu ne možemo pratiti bolje nego u Rimu tijekom 4. stoljeća i ništa je ne ilustrira bolje od kršćanskih sarkofaga, rekao je autor Milinović, a Šikić dodala da je ovom knjigom hrvatska znanost dobila recentno djelo i tako cjelovit prikaz razdoblja u kojem je staro nestalo, a novo nastalo. Knjiga je ikonografska studija, ali se zasniva na ranim istraživanjima i radovima arheologa i povjesničara, te je jednako zanimljiva povjesničarima umjetnosti kao i stručnjacima iz navedenih područja. Pisana je kao znanstvena studija, ali je namijenjena i široj kulturnoj publici, naglasio je akademik Fisković. To razdoblje koje je bilo jedno razdoblje previranja na neki način daje jasne signale, odnosno pomaže mi shvatiti ovo razdoblje u kojem danas živimo. Ovo razdoblje isto tako jednog previranja. Kao da staro završava. Na koji način? To je baš zanimljivo. Kao da staro završava, a započinje nešto novo što ne možemo još jasno definirati. U ovoj knjizi je rezimirana, to nije knjiga doktorat, to je knjiga nastala na temelju proučavanja za taj doktorat i ona je doista pisana po svim parametrima jedne znanstvene knjige sa jednim korpusom koji je možda dosadno začitati, ali koji je neophodan da biste onda mogli na neki način se upustiti u jednu analizu toga zašto je uopće i kako je nastala jedna scena, mislim na rođenje Krista u umjetnosti, koja je postala jedna od najčešćih, ako ne najčešća scena u zapadnoj umjetnosti. Prema tome ovdje govorimo o nečemu, mislim, što je tako bitno, mislim, za nešto što će se kasnije razviti, mislim, u jednu od najprepoznatljivijih i najčešćih scena u zapadnoj umjetnosti koji su se dohvatili svi najveći umjetnici, sve do naših vremena. A ako je ona, i pomalo, to možda pomalo nespretno zvuči, razmišljali smo o tome da li staviti u naslov i što staviti u naslov, ali taj naslov jednostavno morao sadržavati ovo pojašnjenje da je riječ o rimskim sarkofazima, ne bilo kakvim, već rimskim sarkofazima, ne bilo koga vremena, već 4. stoljeća, to ono vrijeme nakon 313. godine, nakon Milanskog proglasa, kada kršćanstvo dobiva legitimitet. To je ono vrijeme prije konačnog trijumfa kršćanstva, mislim, kada se sve svodi zapravo na jednu umjetnost koja nastaje u vrlo specifičnom, zagrobnom kontekstu, sarkofazi. I ono što je neobično u toj cijeloj priči, da imamo priču o jednome gradu, Rimu, jer svi su sarkofazi nastali tamo. Nažalost, nema primjera na našoj, recimo, području, ali nema ni drugdje. Svi su sarkofazi nastali u radionicama grada Rima i svi su nastali u jednome rasponu između početka 4. stoljeća i kraja 4. stoljeća. Nakon 400. godine, iz nekog razloga koje još nismo uspjeli dovoljno jasno objasniti, te radionice se gase.
To je vrijeme trijumfa kršćanstva, to je vrijeme kada nastaju velike bazilike, kada se onda ukrašavaju, mislim, onim velikim ovoga ciklusima, kakav će biti onaj u frazi u ovoj bazilici, stoljeće i pol kasnije. Ja? Prema tome, ovoga, to je jedno razdoblje eksperimenta, mogli bismo reći, i sama scena rođenja je na neki način jedan eksperiment. Zašto se rađa, zašto upravo na sarkofazima i zašto upravo u Rimu, odgovor je tu. Kroz 64 pjesme ukoričene u zbirku Dali Dali, autorica Branka Arh izrazila je svoje viđenje umjetnosti velikoga Salvadora Dalija, ostajući vezana za svoj zavičaj. Zbirku su uz autoricu u ime nakladnika Ogranka Matice Hrvatske u Čabru predstavili urednik Ivan Janeš, ne krijući zadovoljstvo što autorica piše i o svom goranskom zavičaju, i recenzentica Milica Žužić, koja je naglasila da autorica stvara nadrealni svijet koji je fantastično utočište od zbilje, no i sve ono što je treba da joj tamo bude dobro. Zakrpe vjetrom. Eno ih, oni. Protegnuli se pored mene zakrpani vjetrom. U letu prema mogućem. Još pokoja riječ za njih. Spremni poginuti od ljubavi. Kad bi se dopisala unatrag u moj prvi stih ta ljubav od oblaka, kad bi se po njemu počela širiti prostorom, ali prostor nije stih, prostor je slika na lanenom platnu o kojoj ne mogu ništa reći, nemam ništa s njom, jer i onda kada sam u sebe pišem, nisam to ja u sebi. Tako mi se čini. Oni sa slike gledaju me u čudu, pa usred pisanja brzo smislim neku molitvu ili promrmljam nešto kao neka, sredit ćemo riječi čije jesu da jesu. I sve to što one mogu ponavljati i sve to što one mogu učiniti da bi se dodvorile stihu ili se samo nasmiješim njihovoj želji da usred najveće zbrke sjednu pored mene ispred ulaza, da sjednu pored mene onda kada sama više ne sjedim pored sebe. Hvala. Dakle, možda je Dali, možda nije Dali. Tu će si dvojbu, odnosno to će si pitanje odgovoriti svatko tko čita pona osob. Nekome će to biti Dali, drugome neće. A čuli ste već u uvodnoj pjesmi, tako je cijeli Dali stao u jedan šapat od baršuna. On svakako ovdje nije zvijezda, on je polazište i to polazište na kojem Branka dalje gradi jedan svoj svijet na jedan sebi svojstveni način. Tu su naravno prisutni u paru i Dali i Gala. Čak i onda ako nisu izrijekom spomenuti u pojedinoj pjesmi, mi osjećamo kao čitatelji njihovo prisustvo. Premda kao povjesničarka umjetnosti volim Dalija, inspiraciju za ovu zbirku nisam našla toliko u njegovim slikama koliko u njegovim riječima, u načinu izražavanja. On je bio izvrstan pripovjedač. On je stvarao metafore koje nas zbunjuju, koje nas oduševljavaju. I zapravo je taj njegov način razmišljanja bio ona nit vodilja kojom je evo i nastala ova zbirka. Još nešto mi je bilo, bio mi je problem kako jednog takvog genijalca Dalija, koji je ono znak našeg vremena, jel da? Kako se odmaknuti od njega, kako napisati nešto što neće dominirati on, nego ću ja izraziti svoj svijet, a ne da mi se nameće njegov svijet. Dakle, to mi je bio zapravo najveći problem. Evo prigode da pročitate na još jednu pjesmu da vidimo, da čujemo. I kakav zvon. Evo kako je bilo. Dođo smo do velikoga mora. On, Dali, uvrnuo porub mora. Podignuo veliki gorni pokrivač. Podignuo nevidljivo, ne bi li Gali pokazao rođenje Venere. More bilo nešto dublje ispod površine,
nešto tiše nego obično, malo zastalo kao ostalo bez daha. More potom o kako zavalovalo kad božanska Venera sjela mu u dlan. I kakav zvon, zvonile kozmičke tišine. Koje ludilo, u jednome trenu trak svjetla prelomio stih, baš prelomio. Je li moguće da sam propustila pomaknuti ga ulijevo tamo odmah ispod naslova da ničim ne uznemiri logiku sna? Hvala vam. Vjerojatno nema ljepšeg književnog oblika od onoga koji iznosi kratke crtice sjećanja koje su se nekome zadržale u duši, a to upravo dokazuje knjiga Kratke priče iz Gode iz Gorice Tihomira Bušića u izdanju Ogranka Matice Hrvatske u Grudama. Sve zgode govore o jednom dragom i toplom selu. Selu punom dobrih ljudi, radinih, nebogatih, ali niti siromašnih. Opet kroz ove priče živi polje, žive doci, žive zaseoci, od kojih su neki posve opustjeli. Živi dernek, stipandan, sve živi. Zapravo su sve priče u ovoj knjizi na neki način šaljive, ali dakako imaju svoju poruku. Pa ja ću pročitati ovu. Probaj mi vino. U vrijeme ručka, Mara iz Zmijavaca išla je uliti bukaru vina u konobi preko puta ceste. Kad je nalila punu veliku bukaru, cestom je upravo prolazio njezin kum Marijan. Ajde, kume, probaj nam vino, nudila mu je Mara. Neću, kuma, falati, nisam zanj, odgovorio je Marijan. Nakon njenog inzistiranja da proba, Marijan je dohvatio bukaru i salio use više od polovice, tako da se Mara morala ponovno vratiti u konobu i doliti. Kada je primila bukaru iz Marijanovih ruku i vidjela koliko je otpio, kazala je: kume moj, šta bi bilo da si bio za nje? Ja bih rekla da sam te priče zapravo vidjela u okviru nekakve naše univerzalne težnje za pripovijedanjem. Odnosno, evo, dopustite mi da citiram rečenicu ili parafraziram rečenicu Eveline Rudan. Ona je proučava usmenu književnost, inače i pjesnikinja. I u svojoj knjizi, vrlo opsežnoj, o tim usmenim pričama zapravo iz Istre, ona u prvoj rečenici kaže ovako: nastambe sebi mogu graditi i dabrovi. Trave kojima će zaliječiti rane mogu pronaći i psi, komunicirati mogu i kitovi, ali pripovijedati mogu samo ljudi. I upravo, dakle, iste univerzalne potrebe za pripovijedanjem proizlazi i ova knjiga. Dakle, to je, gospodin Bušić, rekla bih, nije možda pisac po rođenju, ali pripovjedač vjerojatno jest. To je ona nasušna potreba u čovjeku i on je zapravo ovdje okupio ono što su nekoć pripovjedali, dakle, njegov did i čača. Vi vidite zapravo da se tu radi o jednoj univerzalnoj, trajnoj temi koja oduvijek muči čovjeka. Dakle, to su ti odnosi među braćom, odnosi sa susjedima, odnosi između svekrve i snahe ili snahe i svekra. To su ove seoske šale, pošalice. Vrlo često je tu riječ i o grubom humoru, ali zapravo, rekao je Mario, da su to uglavnom šaljive zgode. Vi zapravo ispod toga vidite i život te sredine i meni je ono što je meni dojmljivo, mislim, to je, dakle, i otprije poznato i čini mi se da je ovim pričama to upravo dobro prikazano. Dakle, težina koja se uvijek okreće na lakoću. A zašto se okreće na lakoću? Tako je lakše preživjeti. Burna je bila prošlost ove Gorice i Goričana naših predaka. Ja ću vam samo reći na svom osobnom primjeru. Svi moji čitavi rod po ocu su rođeni u Gorici i umrli u Gorici. Moj did Matan, kojeg ste spomenuli, je rođen u Turskoj, a umrao je 42. u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Moj otac je rođen 15. isto u Gorici u Austriji, a umro je 2006. u državi Bosni i Hercegovini. Ja sam rođen 48. isto u Gorici, živim u Splitu, a moje zadnje putovanje će biti u Goricu, a šta će biti tamo, Bog to zna.
Pričajući ove priče, mi odajemo, ja tako osjećam, imam refleksije od drugih, odajemo zahvalnost, priznanje i ljubav prema našim precima, jer oni su to zaslužili. Ja osjećam da oni, kad pričamo te priče, oni pričaju s nama, oni se s nama smiju i poneku popiju s nama. Jeli? Sjeti se priče iza Drugog svjetskog rata, kad je takozvana narodna vlast držala predavanje o štetnosti alkohola na ljudsko zdravlje. I u vrijeme jednog predavanja naš jedan čovjek upadne Murić i kaže: tako je, dobro govoriš, đava ti odnio alkohol pokraj domaće rakije i vina, kaže. U studenome 2023. godine iz tiska je izašla treća knjiga kratkih priča fra Miljenka Stojića, hercegovačkog Franjevca, književnika i novinara, naslovljena Priča o njoj. Knjiga sadrži 12 kratkih priča koje oslikavaju hrvatsku zbilju posljednjih 100-tinjak godina, želju za slobodom, za vlastitom slobodnom zemljom. Recenzent Mate Kovačević naglasio je da su Stojićeve priče ispredene na standardnom hrvatskom jeziku, a u karakterizaciji i oslikavanju pojedinih likova autor rabi dijalekt, što pričama uz bogat kolorit daje i svojevrsnu uvjerljivost. Ove tople ljudske priče, kao kapi dobrote, blagotvorno djeluju na um i svako dobronamirno srce, a u hrvatsku književnost bacaju Stojićevske snopove zlatne svjetlosti, rekao je Kovačević, ocijenivši hvale vrijednom Matićinu namjeru da u festival knjige uključi i hrvatsku književnost iz Bosne i Hercegovine. Kod njega se prelama poetičko, poetsko i prozno, ali ne poetsko u smislu čisto recimo lirskoga, nego je zapravo nevjerojatan taj jedan u ovoj, od svih priča, bar u ovih 12 je, jedan sustav metafora, ali nedorečenih metafora. Mislim, treba ih doumiti, treba ih domisliti. Tako da čitatelj, kad čita njegove priče, ima on i likove i motive i sve unutra razrađeno, ali nije sudionik, kao recimo, ne znam, u pojedinim suvremenim načinima pripovjedanja, nego je zapravo onaj koji sam mora razriješiti zagonetku koja je postavljena tu. Sam ovaj naslov, znači, poziva nas da sami razmislimo o tome, ne da ja kažem, evo, točno je to i to, da je to, znači, sloboda, to je domovina, to je čežnja neprestana i dan danas, iako je pod navodnicima imamo, i dan danas da ta sloboda, da ta domovina bude zaista na visini. U povijesnom romanu Hram oblaka, u izdanju Matice Hrvatske, a čija se radnja odvija na Dalekom istoku prije 300 godina, književnik i publicist Davor Velnić vraća se svojim književnim ljubavima, prvim i posljednjim stvarima, tragajući za odgovorima što ih smrtnici, sukobljavajući se s krvožednim demonima društva, uzalud traže u mističnim uranima i tvrdoj samoći u pustinji ravnodušnosti. Cijeli roman je filozofsko-kršćanska rasprava, istaknuo je autor. Roman je predstavio i Miro Gavran, ocijenivši da sadrži neobično literarno bogatstvo riječi, te da povlači paralelu s prošlim i sadašnjim. Ovo je u biti jedan veliki dijaloški roman, tako da je to vrlo neobično putovanje literarno koje nam on nudi. Ono je zahtjevno, nekad moraš zastati pa vidjeti, jer nemaš informacije o tome da ovaj polako ideš, ali je specifično, posebno, i ja volim da Matica Hrvatska ovdje u središnjici s vremena na vrijeme objavi takozvane zahtjevne knjige, da li su oni romani, da li su oni filozofija, da li su oni povijest, da li su oni nekakva jezikoslovna literatura ili neka sociološka studija koja je posebna. Ja volim da mi napravimo ono što neće netko drugi. U povodu 150. rođendana Ivane Brlić-Mažuranić, ogulinski ogranak Matice Hrvatske objavio je knjigu Priče iz davnine, koja je obogaćena ilustracijama Vladimira Kirina. Riječ je o drugom izmijenjenom izdanju knjige, prvi put tiskane 1999. godine.
No, evo zanimljiv detalj, obično uvijek na kraju svake knjige ide nekakva biografija autora, no ovdje je autobiografija. Zadržali smo iz prethodnog izdanja sjajan tekst akademika Bratulića koji je na početku, a dodali smo autobiografiju Ivane Brlić-Mažuranić. Nama je taj tekst posebno u Ogulinu drag jer ona baš u tom tekstu spominje kako je dobila inspiraciju, da tako kažem, odnosno da je crpila inspiraciju iz bajkovite ogulinske prirode i da je, osim što je rođena tamo, dolazila još kasnije u 6. i 12. godini i da ti oblici kleka, kanjon Dobre, bajkovita priroda je uvijek zapravo u njoj budila inspiraciju i maštu i da se uvijek kao djevojčica pitala što se događa noću kad je oko kleka i na, dakle, u toj prirodi. I tog cijele te priče vjerojatno je puno i likova i odnosno nekih i opisa prirode i u samim bajkama. Tako da evo ona sama to u autobiografiji spominje, a mi smo onda naravno ponosni jer je rođena u Ogulinu, pa ističemo taj tekst vrlo rado. Da, baš sam htjela spomenuti tu mističnog stog kleka. Evo i prošle godine smo isto predstavljali priču koja se bavi klekom. Dakle, Ivana je zapravo vrlo kratko živjela u Ogulinu, ali nekako doista taj klek ispada i puno puta ona to isticala, da je zapravo nekako glavna inspiracija te mistike u njezinim bajkama po kojima ona zapravo na kraju i postala antologijska spisateljica. Tako je, nekako se uvijek vraćala u to djetinjstvo i u tu prirodu koja je oduševljavala. Znala je evo i u nekim pismima svom sinu, tamo možemo pronaći, dakle, već u kasnim godinama kada govori da mi se vratit barem kratko u taj prekrasan Ogulin i u tu prekrasnu prirodu. Tako da očito je bila uvijek povezana s tim krajem, bez obzira što je kasnije živjela i u Zagrebu i Slavonskom Brodu, ali nekako je ostalo negdje upečećeno taj dio. Većina Ivanini bajki, dakle od Čegrta Hlapića, Palunka, Neve Nevičice, Šume Striborove, u središte stavlja zapravo siromašne i obespravljene. Jel? Nekako mi se čini u današnje vrijeme, dakle svaka ta bajka ima i neku poruku, ali vrlo nenametljivu, vrlo nedocirajuću, dakle s onom porukom empatije koja mi se danas baš čini posebno važna kod djece. Tako je. I zapravo je dobro da djeca što više čitaju ove bajke. Ja mogu evo reći, jako puno je onih koji su pisali posljednje nje bajke, ali Ivana je ostala nekako nenadmašni uzor i inspiracija. Stvarno njezine bajke su svevremenske i te poruke i priče, dakle poruke dobra koje pobjeđuje zlo, poruke, dakle upravo to i da siromašni na neki način imaju kroz život priliku, šansu i da evo nekakve poruke prijateljstva, obitelji, zajedništva, dobrote, neke vrijednosti kojih nam danas općenito u društvu, recimo to tako, fali. Te tradicionalne vrijednosti, ona ih uvijek ističe i uvijek je negdje to prožeto kroz njezin tekst. Tako da smatram, evo stvarno da bi trebali, nekako uvijek ističemo jednu, dvije njezine bajke, ali mislim da bi djeci trebalo sve ove njezine bajke učiniti dostupnim, što ovaj rječnik i tumač nepoznatih, manje poznatih riječi možda i olakšava. U izdanju Naklade Ljevak, Krešimir Dabo, dugogodišnji djelatnik odjela odnosa s javnošću u Ladu, objavio je knjigu Iza i ispred pozornice, koju je urednica Nives Tomašević ocijenila iznimno korisnom. Mislim da je jedna takva knjiga više nego potrebna. Dakle, ne samo onima koji se bave kulturom, trebala bi svim menadžerima u kulturnim ustanovama. Dakle, to je AKM zajednica, to su i muzeji, i knjižnice, i arhivi. Dakle, ne samo nužno oni koji se bave folklorom. Svjestan paradoksalne društvene situacije u kojoj narodna umjetnost čini neodvojiv dio nacionalnog identiteta i može biti zanimljiv temelj za izgradnju državnog imidža umjetnosti, a u isto vrijeme nema adekvatnu medijsku popraćenost, Dabo u knjizi postavlja pitanje može li se bolje i učinkovitije promovirati narodna baština. Ujedno predstavlja ideje brendiranja nacionalnog identiteta temeljenog upravo na tradicijskom nasljeđu
baština zapravo može biti jedno cjelokupno nasljeđe svega onoga što nosimo sa sobom kao ljudi koji žive na ovom prostoru, a onda postoje neki specifični pojmovi i termini. Ono čime se knjiga dominantno bavi kasnije, dakle u komunikacijskom smislu, svako je više folklor, odnosno ona izvedbena folklorna umjetnost. S jedne strane, kao što je moja profesorica i mentorica i urednica rekla, zato što sam došao iz Lada, pa to neko iskustvo sam pokušao pretočiti u knjigu, ali s druge strane i zato što i moj kasniji znanstveni rad se isključivo bavio načinima kako možemo ostvariti vidljivost i ostvariti komunikaciju sa našom publikom. Razvoj publike je nešto čime se jako puno kulturnjaci generalno bave, a to je osobito važno baštinskim ustanovama kojih je malo i koji uvijek imaju naravno izazov kako doći do nove publike. Ona postojeća je tu i vrlo redovno i uredno prati ne samo Lado, nego i druge baštinske ustanove. Međutim, razvijanje novih publika je uvijek nešto što je jako veliki izazov i to je isto jedna od tema ove knjige. Predstavljanje ove vrlo zanimljive knjige uveličala je svojim nastupom nekadašnja prvakinja Lada Dijana Banek, otpjevavši dvije tradicijske pjesme. U knjizi Nulta tolerancija i druge priče, u izdanju Matice Hrvatske, Ratko Cvetnić okupio je niz pripovjedaka u kojima zasjeca u aktualnu hrvatsku zbilju i prikazuje njezine mnogobrojne facete. U 16 priča oživljava živopisnu galeriju likova. Od recimo ambicioznih odvjetnika, biznismena, političara sklonih spletkama, ali takozvanih običnih ljudi, dakle ljudi koji odlaze u mirovinu, koji su gimnazijski profesori pred mirovinom. Osim što su to figure koje poznajemo, tu su i neki fenomeni koje također lako identificiramo, kao što su, na primjer, banalnost i površnost medija ili recimo opet te političke spletke. Ali ne samo društvena sfera nije zastupljena, nego Ratko Cvetnić posvećen i privatnoj sferi, dakle intimnim razočaranjima, nevjerama, prevarama, recimo kopnjenju životnih snaga u starosti. Tako da, dakle, to je ono što je vrlo lako prepoznati. No ipak treba reći, dakle, nije stvar samo u tome da je on te teme prepoznao, pa čuo i vidio, nego zaista ono što im daje posebnu uvjerljivost, to je ta maestralna književna transpozicija toga. I to je ono što je ovo velika vrijednost ove zbirke i što je daje zapravo onu najvišu vrijednost, to je da su to majstorski ispripovjedane priče, jer kratka priča je ipak jedan specifičan, rekao bih, izazov za pisca. Dakle, ona je, čini mi se, on zapravo stroži žar, stroža vrsta u odnosu na recimo roman po kojem je Ratko Cvetnić prvenstveno poznati, koji je imao izrazito uspješnu recepciju njegova prva četiri romana. Jer tu je Edgar Allan Poe jednom prilikom rekao, ona se mora pročitati u jednom komadu, dakle u jednom dahu. Ne odlažete, ne čitate u više navrata i to nameće ta kratkoća zapravo da vi budete vrlo sažeti, koherentni, da sve ono suvišno odstranite, a to je sve ono što zapravo vidimo i u Cvetnićevim pričama, dakle da su one vrlo efektne, to jesu isječci stvarnosti, ali ne samo to. Dakle, kad završi fabula priča, Cvjetnićevih priča, vi imate dojam još nečega. Dakle, nije samo taj neki realni događaj ispričan samo zbog sebe, nego upravo on je odabran zbog toga što je nekako bremenit nekim posebnim značenjem. I tu, ja mislim, i Cvjetnićeve priče, jednom kad su ispripovjedane, vi zapravo osjetite da se, da tako kažem, nešto iza brda valja, da je tu još nešto što leži u podlozi, što vam pisac samo onako sugerira i što vas onda navodi da vi razmišljate o njima ili da ih još jednom pročitate, i to je svakako najveća vrijednost svake knjige. On sve ove razine, dakle od toga da zna prepoznati temu, da je zna jezično bravurozno rekreirati u priči, da zna sjajno voditi priču, do toga da on na kraju i nudi neko svoje viđenje stvarnosti, neku svoju dijagnozu. Po tome on zaista za mene kompletan, punokrvan pisac. Te priče nisu izmišljene, ništa nisam puno izmišljao, nego sam naprosto priče koje sam čuo ili koje su nekako došle do mene, zapravo samo malo doradio za, eto, zahtjevniju publiku. Treća večer festivala završila je glazbenim programom Vlade Rogana i Tomija Vinetića. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Zamisli život.
sjeti se kako smo živjeli nekad, 5 dinara u jukebox, 5 dinara u flipper.